sjedim sa svojim vodičima u logoru nomada u indijskoj državi Rađastan. Koji je dan, koje stoljeće, nije važno. Važno je da je večer. Nomadi ne vjeruju u izlaz i zalaz sunca. Nomadi vjeruju u rođenje i umiranje dana. Sjedimo uveče oko logorske vatre i raspravljamo o minulim danima. Ovdje se ne raspravlja o danu koji će doći, jer možda je dan odlučio da se ne rodi. Cilj nam je krenuti prema jezeru plavog lotosa. Razgovaramo o kamilama, razgovaramo o pješčanoj oluji, razgovaramo o horizontu. Moji vodiči stalno mi govore da je njihova kuća u horizontu. Ja to ne razumijem i uporno gledam u vatru dok oni pričaju priču o jezeru plavog lotosa. Sitara, vodič koji već 40 godina luta pustinjom Tar i traži svoju kuću u horizontu, počinje priču. Kaže, Brahma je kreirao ovaj svijet, Višnu ga je zaštitio, a Šiva ga razara da bi Brahma mogao ponovo da kreira. Kao Bog, kreator, Brahma nije lišen moći ljubavi. Jednoga dana, dok je kozmičkom brzinom obilazio svijet, ugleda mljekaricu prelijepu iz ovoga kraja. Znate, u to vrijeme ovaj kraj bio je bogat travom i velikim drvećima. Rijeke su tekle pune mlijeka i ljudi su živjeli u izobilju. Brahma se zaljubio. Sletio je i zamolio mljekaricu da ga oženi. Došao je Brahmin i izvršio čin obećanja ljubavi, što mi Indijci zovemo ženidbom. Zorila se pjesma i ples, a ljubavnici, gledajući jedno drugom u oči, nisu ni primijetili ženu Brahme, koja kozmičkom brzinom je dojurila i kad je vidjela svog Brahmu sa drugom, u tipičnoj ženskoj ljutni pretvori sve mljekarice, sve mlijeko, svu travu i sva stabla u pjesak. Od tog momenta pustinja Tar počinje da postoji. Brahma, vidjevši svoju ljubav pretvorenu u pjesak, pusti jednu suzu. To je jezero plavog lotosa. I jednom godišnje, svi oni koji vjeruju u ljubav, koji vjeruju u nadu, poštovanje i prijateljstvo, krenu kamilama, slonovima i pješice da se okupaju u suzi Brahminoj ili jezeru plavog lotosa, da bi time dobili nadu da će u drugom životu ili ako se ponovo rode, moći da vole kao što je Brahma volio. Gledam vatru i razmišljam o priči. Razmišljam šta je život. Razmišljam o tome šta je smrt. Tko smo mi? Šta je svijet? Šta je kozmos? Šta je ljubav? Kako je lijepo voljeti. A kako da se voli? Da li se ljubav čeka ili se do ljubavi odnos. U pozadini se čuju vika male djece i glasovi rađastanskih žena, žena mojih vodiča. Ljudi se spremaju na spavanje, jer pred nama je dalek put. Pred nama je put
prema suzi braminoj, prema jezeru plavog lotosa. Pred nama je put prema ljubavi. Gledam lice oko mene, u oceju vatre i divim se ljepoti, ljepoti duše koja ove ljude tjera da se stalno miču u krug, stalno prema horizontu i zavidim, jer oni znaju da će jednog dana stići u horizontu.